Teško je procijeniti koliko će ljudi nazočiti na Udbini i u Austriji. Naznaka ima po gradovima, općinama, koliko čujem, organiziraju se autobusi i župni uredi i civilne udruge u Republici Hrvatskoj. Mi nemamo podatke za sada koliko toga ima, a ja očekujem da će doći nekoliko tisuća ljudi. Pozivam i ovaj put da dođe u što većem broju, kao što smo to činili na Bleiburškom polju, da ljudi dođu čista srca sa krunicom u ruci i da se pomolimo za duše naše braće i sestara koji bez suda i sudišta su završili po jamama, rudarskim rovovima, tenkovskim rovovima, stotine tisuća nevinih ljudi, da se pomolimo za njihove duše jer oni to zaslužuju, a to je naša obaveza. Prema tome, pozivam se one dobronamjerne da dođu i da se svi skupa pomolimo. Ako sam dobro shvatila, organiziraju se prijevozi i prema Bleiburgu? To nemam informaciju da se prema Bleiburgu organizira. Da li će netko ići osobno ili ne, to je otvoreno na svakom pojedincu i svakoj obitelji, da li će ići ili ne. Hvala.